put u vatrogastvo je započeo 1998. godine i tad sam imala čast postati članicom DVD-a Varaždin, odnosno najstarijeg dobrovoljnog vatrogasnog društva u Hrvatskoj. Učlanila sam se zbog toga jer sam vidjela da je to prije svega jedna velika vatrogasna obitelj. I ja sam, kao i druge kolegice, jednako pravno sa muškim kolegama obavila osposobljavanje i za vatrogasca, i vatrogasca prve klase, i dočasnika prve klase, i evo sad do časnika. Najponosniji događaj je naša vatrogasna olimpijada održana tu kod nas u Varaždinu. I bitno je spomenuti da je to olimpijada na kojoj je sudjelovao najveći broj natjecateljskih desetina. Evo, ove godine ćemo imati 44. memorijal Mirka Kolarića, s tim da je jako bitno spomenuti prošlu godinu kad smo proslavili 160. obljetnicu našeg postojanja. Na tom natjecanju je bio maksimalan broj ekipa, preko 120, ali bitno je spomenuti da je na njemu sudjelovalo su 24 ženske ekipe. I mi smo baš ponosni na to. Kroz godine koje dolaze se u vatrogastvo uključuje sve veći broj žena. Vi imate danas gdje su žene u svojim vatrogasnim organizacijama preuzele odgovornost predsjednica, zapovjednica društva, odrađuju jednako kvalitetne zadatke kao i vatrogasni kolega. U pravilu znaju svoju vrijednost i bilo bi dobro kad bi društvo u cjelini prepoznalo koliko vrijede.